Bez obzira na sve negativne gospodarske i inflatorne utjecaje, odnosno turbulenciju, obrtništvo je bilo i očito ostalo najotporniji ili najžilaviji dio društveno-ekonomske zajednice. Nakon dugog niza godina možemo reći da 2023. kao godina koja je sada već iza nas je uistinu donijela i puno izazova, ali zaista samo one pozitivne rezultate i rast u svakom pogledu kada je obrtništvo u pitanju. Jedan od izazova bilo je uvođenje eura u domaći platni promet s početkom 2023. godine. Godina sama po sebi, znate, ušla je sa tim uvođenjem eura koje nam je bilo pomalo izazov. Svi smo vagali kako će to izgledati, kako će se to odraziti na naša poslovanja. Međutim, vrlo brzo smo se snašli u tome. Ono što sam rekao, zahvalnost obrta je upravo ta što su to manji sustavi koji se vrlo brzo i vrlo lako prilagođavaju svakoj situaciji koja dođe. Godina kao takva bilježi veliki rast i po pitanju broja obrtnika. Evo, područje koje pokriva udruženje obrtnika Osijek sa 2800 nepunih obrta je otišlo na 3129 sa današnjim danom, što je zaista skok koji je u ovom trenutku najveći zabilježen u Hrvatskoj od gotovo 12%. Pozitivni pomaci još više motiviraju vodstvo osječkih obrtnika na daljnje aktivnosti usmjerene ka prosperitetu svoga članstva u svakom obliku. Možemo samo reći da smo jako zadovoljni time, ali isto tako i da nas to obvezuje da svojim obrtnicima dajemo još bolji servis, da ih usmjeravamo i olakšavamo njihovo poslovanje na svim onim poljima na kojima smo to i do sad činili i da to probamo proširiti. Pa je to od aktivnosti edukacija vezano uz zakonske promjene, uz nekako olakšanje poslovanja, pa do onih sajamskih i do promocije obrtništva i obrtničkih struka koje su izuzetno važne kako bi zapravo korisnici usluga prvenstveno shvatili koliko je obrt u prednosti u odnosu na sve one ostale, jer uistinu kada u obrtu dođete kod nekog, ta osoba ima i majstorski ispit položen, dakle nekakav dokaz da vas uistinu stručnjak prima i da ćemo on dati uslugu koja je u najmanju ruku primjerena očekivanjima. U Udruženju obrtnika Osijek već su isplanirali sudjelovanja predstavnika iz svih svojih cehova na brojnim prigodnim sajamskim manifestacijama. I to nije sve. Mi smo planom rada za ovu godinu već donijeli 10 sajmova na kojima ćemo sudjelovati. Gotovo svaki ceha, imamo ih 11, ima svoja određena očekivanja i što se tiče edukacija, što se tiče nekakvih izlaganja. Jako puno radimo na promociji obrtničkih zanimanja kroz sustav školstva, kroz sajmove na kojima ćemo sudjelovati. A evo, ima jedna velika novost koja je od neki dana, to je da će Osijek dobiti još jedan nov vrlo zanimljiv sajam vezan uz ljepotu, no o tome ćemo kada vrijeme dođe. Od ugostiteljstva, preko građevine i uslužnih djelatnosti, sve do IT i drugih sektora, svuda se osjeti manji ili veći nedostatak kvalificirane radne snage. Neki su se jako lijepo snašli po pitanju uvoza radne snage i to im odgovara. U nekim zanimanjima je to još uvijek problem i jezična barijera i neke druge okolnosti, ali uvjeren sam da jako dobra suradnja sa gradom, sa županijom, sa Zavodom za zapošljavanje i sa većinom osječkih škola sa kojima već uistinu godinama razgovaramo i gledamo kako bismo olakšali i sebi i njima posao koji nije jednostavan. Vjerujem da će kroz 1 do 2 godine koje su ispred nas donijeti dobre rezultate gdje ćemo zapravo imati puno bolje odaziv domaćeg kadra upravo u tim zanimanjima i na taj način ublažiti tu potrebu koja je na tržištu već neko vrijeme vrlo prisutna.